Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. U narednih 20 minuta ostanite u našem društvu i pogledajte što smo sve pripremili za vas. Proteklog je tjedna održana sjednica Gradskog vijeća grada Solina. Najviše pozornosti izazvale su izmjene i dopune proračuna, kao i reciklažno dvorište koje bi uskoro trebalo započeti s izgradnjom. Na 15. sjednici Gradskog vijeća većinom glasova usvojene su izmjene i dopune proračuna za 2019. godinu. Ono što je osnovno i što karakterizira prihodovnu stranu proračuna je prije svega dvije osnovne karakteristike, a to je da se prihod od poreza i prireza na dohodak ostvaruje puno bolje nego što smo očekivali iz više razloga, prije svega zbog bolje zaposlenosti i boljih plaća na području našeg grada, ali naravno vjerujem da je dijelom utjecalo i ovaj program poticanja razvoja poduzetništva koje grad Solin primjenjuje već unatrag nekoliko godina. I isto tako druga karakteristika ove prihodovne strane je smanjenje očekivanih prihoda od pomoći, poglavito za realizaciju europskih projekata, a razloga za to je više, prije svega zbog toga što su određeni pozivi za neke projekte kao što su ljetne pozornice, uređenje ljetnog kina u Majdenu kasnili. Od Kliškog puta, ulice Svetog Nikole i Glorijeta se nije odustalo, ali njihova realizacija neće moći započeti ove godine. Nismo odustali ni od jednog projekta. Glorijet je dosta zahtjevan projekt zbog toga što se čestica te zemlje na kojoj se nalazi ovaj sadašnji objekt je u vlasništvu Republike Hrvatske, a usto je i u postupku povrata. To je jedan komplicirani odnos i ja vjerujem, intenzivno smo u razgovorima i odlasku u Ministarstvo državne imovine i vjerujem da ćemo u skoro vrijeme uspjeti imovinski riješiti, a kako nije izvjesno nakon toga da možemo ishoditi građevinsku dozvolu do kraja godine, to je jedini razlog zbog kojega smo skinuli gradnju u ovoj godini. Značajna sredstva, tvrdi gradonačelnik Ninčević, ulažu se u predškolski odgoj, čak 25 milijuna kuna, pa se u rebalansu proračuna tako našlo i uređenje prostora za novi dječji vrtić, kako bi se kroz minimalno dvije nove skupine upisao određeni broj djece s oba zaposlena roditelja. Spomenuo sam to iz razloga što jedan dio oporbenih vijećnika namjerno ignorira činjenicu da grad Solin izdvaja gotovo četvrtinu izvornog proračuna za funkcioniranje, govorim samo o funkcioniranju predškolskog odgoja. To su sredstva koja nisu mala, nažalost ili na sreću ona nisu dovoljna, tako da evo i ove godine je jedan veliki broj djece, poglavito zaposlenih roditelja, ostao neupisani i mi smo osigurali inicijalna sredstva u proračunu i tražimo intenzivno prostor kako bi moglo otvoriti jednu do dvije odgojne skupine, prije svega jaslične dobi, i mogli urediti i otvoriti za iduću pedagošku godinu. I na taj način premostiti do izgradnje, odnosno otvaranja ovog velikog vrtičkog centra u naselju Priko vode i početka gradnje ovog vrtića u Rupoti. Veliku pozornost opet je izazvalo reciklažno dvorište, pa je tu točku pratilo i troje zainteresiranih građana s područja na kojem se planira gradnja reciklažnog dvorišta. Gradsko vijeće je zaprimilo i peticiju stanovnika s tog područja. Ono što mogu kao gradonačelnik ovdje reći, naravno gradsko vijeće može odlučiti drugačije, da ja čvrsto stojim za tog projekta, razumijem dijelom zabrinutost građana, međutim nema nikakvog razloga jer u budućem reciklažnom dvorištu neće se odvajati nikakav štetan otpad, niti postoje bilo kakve mogućnosti da se širi ili nesnosan smrad ili bilo šta drugo sa tog područja. Znači stojim iza toga da se reciklažno dvorište gradi na predviđenoj lokaciji. Kad bi trebala krenuti gradnja? Vrlo brzo. U nastavku sjednice bilo je riječi i o Matoševoj ulici, crnoj točki grada Solina. Predsjednik vijeća Renato Prkić pojasnio vijećnicima što se u budućnosti planira s ovom ulicom. Negdje prije 15 dana je bio sastanak na inicijativu gradonačelnika u Županijskoj upravi za ceste na kojem sam sastanku nazočio i zaključak je da Županijska uprava za ceste mora izaći sa konačnim prijedlogom prometnog rješenja regulacije u Matoševoj ulici, jer znamo da je sigurnost pješaka i prometna sigurnost ugrožena po dugi niz godina. Grad Solin je imao određene ideje i prije 5-6 godina da se Matoševa sagleda kao mogućnost da bude jednosmjerna ulica u smjeru Mravince prema centru Solina, a da drugi krak bude drugi smjer u dvosmjernoj ulici u Zoranićevu. Sve to sagledavano zbog nove buduće regulacije koja se mora dogoditi u sljedećih 4-5 godina, a vezana je za
rotor Mravince, vezana je za izlazak za Dračevac, gdje će naši sugrađani imati alternativne prave pravce pristupa, poglavito iz Kućina iz Mravince. Evo, ja očekujem sljedećih 15 dana da oni izađu sa konačnim prijedlogom. Vijećnici su donijeli izmjene i dopuna DPU-a Centar 3. Izmjene se odnose na realizaciju višestambene građevine. Ključivo na inicijativu vlasnika zemljišta koji su željeli svoje imovinsko-pravne odnose riješiti i zadržati postojeći svoj objekat, ali i sagledavajući kad je to u pitanju gdje je imalo drugačije prometno rješenje, vatrogasni pristup, gdje su građani iz prve susjedne zgrade u Stjepana Radića žele da imaju bolju sigurnost i omogućilo bi im se da imaju jedan javni parking od nekoliko parkirnih mjesta, da evo, uz te sve primjedbe prošli smo cijelu proceduru javne rasprave, javnog uvida, suglasnosti ministarstva, da se nadamo da će nakon usvajanja ovoga plana detaljnog izmjene, znači zona MP gdje je prizemlje cijelo poslovno, da ćemo dobiti jedan lijepi poslovno-stambeni reprezentativan objekat, jer ipak to ulaz u ovaj naš dio grada. Tijekom višesatne sjednice vijećnik Mari Matijević sa kandidacijske liste grupe birača još je jednom zamolio nezavisnu listu mladih da ga više ne spominju u svojim video uracima sa sjednica gradskog vijeća jer on ne pripada generaciji društvenih mreža. Nobelovac hrvatskog porijekla posjetio je proteklog tjedna salonu u društvu gradonačelnika Dalibora Ninčevića i profesora Dragana Primorca. I naša ekipa bila je tamo. U sklopu Međunarodnog znanstvenog kongresa u Splitu, kojeg su organizirali Međunarodno društvo primijenjenih bioloških znanosti Mayo Clinic i Američka akademija za forenzičke znanosti, američki nobelovac Paul Modrić posjetio je salonu. Nobelovac je bio u pratnji genetičara Dragana Primorca i gradonačelnika Solina Dalibora Ninčevića. Evo danas, zahvaljujući dragom prijatelju, gradonačelniku Solina, gospodinu Ninčeviću, koji inače je dao potporu održavanje skupa nobelovaca, smo doveli jednog od najznačajnijih znanstvenika svijeta, američkog, donedavno, a od prije par dana ja ga zovem hrvatskog nobelovca, Paula Modrića, sjajnog čovjeka, čovjeka koji je vjerojatno napravio najveće otkriće u povijesti medicine. On je pokazao da popravak mutacije unutar DNA je glavni razlog zašto svako od nas svaki dan ne oboli od karcinoma ili neke druge bolesti. Iznimno skroman, drag čovjek koji živi i radi na sveučilištu Duke, jedan od najprestižnijih sveučilišta na svijetu, koje je smješteno u North Carolina, sa svojom suprugom se odazvao na moj poziv i jedan je od četiri dobitnika Nobelove nagrade koji danas, ja bih rekao, drži predavanje na kongresu Međunarodnog društva primjenjenih bioloških znanosti, događaja koji u ovom trenutku broj jedan događaj znanstveni u Europi, koji snažno pozicionira Hrvatsku državu i pokazuje da Hrvatska može biti uspješna. Modrić, inače profesor na prestižnom američkom sveučilištu Duke, nije krio zadovoljstvo zbog posjete saloni, ali i Splitu te selu Modrić, odakle njegova obitelj potječe. I'm a little overwhelmed by all of this. Malo sam osupnut svim ovim. Ovo je doista predivno mjesto kao i Split. Jako sam uživao slušajući o svoj toj povijesti, iako se nisam upamtio, ali kao što znate, moj djed je došao iz Hrvatske. Po svoj prilici to se nalazi nekoliko stotina kilometara sjeverno odavde. Obiteljske veze znače za mene jako puno, kako postajem stariji. Nažalost, kada sam bio mlađi nisam bio toliko zainteresiran, stoga ne znam sve u najboljoj mjeri o obiteljskoj povijesti. Ovog jutra smo posjetili selo Modrići, koje danas ima samo nekoliko kuća, ali najvjerojatnije jedno od njih je rodna kuća mog djeda. Stoga, za mene, sve ovo je zaista jedno izvanredno iskustvo. Primorac drži kako je kongres u Splitu iznimno važan kako za znanost u svijetu, tako i za pozicioniranje Hrvatske u međunarodnim znanstvenim okvirima. Što više, sudjelovanje znanstvenika i nobelovca poput Paula Modrića na ovakvim kongresima dokaz su snažnog hrvatskog pozicioniranja u svjetskoj znanosti. Temeljna poruka koju ja želim poslati, zapravo kaže da za 4 dana iz Splita ide poruka kuda ide medicina u 22. stoljeće. Hrvatska je zapravo na svim svjetskim znanstvenim mapama zadnjih nekoliko dana pozicionirana od toga da je CNN čak došao napraviti reportažu prije 2 dana kako bi pokazao jedno to nevjerojatno čudo koji danas u Hrvatskoj se događa. Nemojte zaboraviti, 600 znanstvenika iz 45 država, suorganizator je vodeća američka klinika Mayo koja zapošljava 67 tisuća ljudi sa proračunom od 11 milijardi.
Uz to su organizatori Američka akademija za forenzičke znanosti, 8000 vodećih svjetskih znanstvenika iz područja forenzike. I to je samo još jedan dokaz da ako znamo kuda idemo, da Hrvatska može biti izvrsna država za živjeti, jedan sjajan primjer mladim ljudima zašto u njoj treba ostajati, živjeti i raditi. I ako u svim drugim segmentima budemo radili kao što u ovom segmentu znanosti, nema straha za našu Hrvatsku. Dalibor Ninčević ističe kako ovaj posjet znači jako puno za grad Solin, te vjeruje kako će Nobelovac iz domovine svojih djedova ponijeti samo vrijedne uspomene. Izražavam prije svega i zahvalnost i zadovoljstvo što je jedna ovakva osoba, dobitnik Nobelove nagrade, gospodin Paul Modrić, stigao na inicijativu i preporuka profesora Primorca ovdje u Solinu, u našu salonu, što je imao priliku iz prve ruke upoznati se sa bogatom našom povijesti. Ne moram govoriti koliko to znači i općenito ova konferencija koja se održava u Lava, odnosno u Splitu ovih dana, koliko to znači općenito za Hrvatsku i hrvatsku znanost, a i ovaj posjet Nobelovca puno znači i za grad Solin, zapravo i za Salon i za Solin, za sve ono što bi Solin trebao i što želi postati. Vjerujem evo da će i kroz ovih nekoliko trenutaka, više od pol sata koliko je boravio ovdje, te dobre vibracije i sve ono što je čuo i vidio prenijeti u svoju zemlju i među znanstvenike kojima pripada. Paul Modrić je brend Sjedinjenih Američkih Država u znanstvenim krugovima, prema tome njegov dolazak je upravo posvećen da Hrvatska, pored postojećih Nobelovaca, dobije u literaturi još jednog čovjeka koji je hrvatskog podrijetla. Izaslanstvo SDP-a grada Solina polaganjem vijenaca obilježilo je Dan antifašističke borbe. Dan antifašističke borbe državni je blagdan u Republici Hrvatskoj i obilježava se 22. lipnja u znak sjećanja na dan kada je 1941. godine u šumi Brezovica kod Siska osnovan prvi partizanski odred, ujedno i prva anti-hitlerovska postrojba u tadašnjoj okupiranoj Europi. Dan antifašističke borbe obilježen je i u Solinu. Danas obilježavamo Dan antifašističke borbe. Izaslanstvo SDP-a sa mnom kao predsjednikom, potpredsjednikom Vjeranom Dragičevićem i članicom gradskog vijeća iz redova SDP Dolores Jaman obilježili smo Dan antifašističke borbe i za sve one koji su nam donijeli tu slobodu i za sve građane Solina koji su poginuli u Drugom svjetskom ratu. Također smo se došli pokloniti žrtvama i borcima iz Domovinskog rata koje naravno moramo podržavati i koji su isto kao i mi sudjelovali u borbe protiv fašizma i nacizma u Drugom svjetskom ratu, a tako i Domovinskom ratu. Gradska organizacija SDP-a vijence položila pred spomenikom poginulim Solinjanima u Drugom svjetskom ratu u parku na Širini, ali na spomenik poginulim hrvatskim braniteljima na Gospinom otoku. Solinjani i njihovi gosti uživali su u nastupu Kuda salona, koji su publici prikazali sve ono što su tijekom godine marljivo radili. Završni koncert bio je kruna višemjesečnog rada Solinske škole folklora, ali i prilika za uživanje u prezentaciji bogate hrvatske baštine. Preko 60 mladih folkloraša nastupilo je na završnoj priredbi Kuda salona u Domu kulture Zvonimir i oduševilo sve prisutne. Među njima je nastupila i 14-godišnja Laura Topić, koja folklor pleše već 5 godina. Najdraži ples mi je zapravo Split, pošto odavde smo zapravo nekako i nekako je, ajmo reći, najljepši za odplesati i najljepše ga je bar meni za vidit. U početku kad mi mama rekla da će me upisati, se neka ne trija, onda kad sam vidio kakva je ekipa i šta je to zapravo, onda sam zavolio i sada je ovaj 4. godina. Što si sve naučio ovdje? Pa plesat, dosta raznih plesova. Publika uživala u prezentaciji naše bogate baštine, tri folklorne grupe pokazali su što su sve naučili. Tijekom godine pa su se tako Solinjali imali priliku prisjetiti Trogirskog Šotića, plesova panonskog dijela Hrvatske, Ražanačkog kola, ali i starih splitskih plesova. Pa večeras ćemo imati priliku vidjeti plesove iz Dalmacije i plesove iz panonskog kraja Slavonije, dijelove koreografija doktora Ivana Ivančana, gospodina Branka Šegovića, tako da pripremim svako jedan bogat repertoar nekakvih i recitacija i pjesama, tako da bit će jako lijepo.
Ivona Milišić, voditeljica i dječjeg ansambla, već nekoliko godina radi s djecom. Posebno je veselo ovakvi nastupi jer i djeca i roditelji uživaju u ovakvim događajima. Pa evo večeras, četvrtu godinu za redom u Domu kulture Zvonimir imamo završni koncert dječjih folklornih grupa Kuda Salona. Ove godine smo u najvećem broju do sad. Imamo tri dječje grupe, mladu, srednju i dječji ansambl uzrasta od prvog razreda osnovne škole do osmog razreda osnovne škole. S menom, ja sam trenerica najstarije te dječje grupe, dječjeg ansambla. S menom su još trenerice Mirna Matijaš i Tina Domazet, međutim one su u pripremi djece. A mladi Solinjani su izuzetno zainteresirani za folklor, što i ne čudi ako znamo da je Solin najmlađi grad s gotovo 7000 djece. Velika većina njih uživa pjevati, plesati, ali i učiti o bogatoj kulturnoj i prirodnoj baštini. Nama dosta ide u prilog ona izjava da ne Solin najmlađi grad, to se tako vidi u našem broju djece. Kako godine idu, tako je te djece sve više. Ja se nadam da je to možda i potvrda našeg stručnog rada i dobrih trenerica, ali ovaj svakako ima puno djece i velika je zainteresirano za folklor. Možda nekako do sad nisu oni toliko obraćali pozornost, više su bili okrenuti sportom i svemu, ali evo imamo čak i velik broj muškića, što je i za nas jako velik uspjeh. Laura i Josip, mladi folkloraši, i sljedeće će godine nastaviti s folklorom, kažu, uživaju tome, a mi im želimo puno sreće, još puno nastupa s Kudom Salona. Nogometni klub Solin ove godine obilježava 100 godina postojanja. Tim povodom održana je prijateljska utakmica Solin-Hajduk. Utakmicu je pratila kolegica Valentina Miletić. Na užarenom terenu stadiona u Solinu nogometaši Hajduka poveli su golom Stanka Jurića u 24. minuti. Na odgovor domaćina nije trebalo dugo čekati, već u 36. izjednačio je Barišić i nagovijestio da se Solinjani neće tek tako predati. Na poluvrijeme se otišlo sa rezultatom 1-1, a onda su se bijeli probudili u drugom. Prvo je u 57. mrežu zatresao Tonio Teklić, isto je ponovio i dvije minute nakon, a konačnih 4-1 za Hajduk postavio je Adam Đurčo. Pa utakmica kao pripremna utakmica, ništa specijalno, u principu očekivano. Podijelili smo ekipu u dva poluvremena da igraju, da svako ima svoju određenu minutažu i kažem, u principu očekivano, malo ispočetka je bilo dosta vruće, ali kažem, utakmica je ispunila svoju svrhu, to nam je prva utakmica nakon 10 dana priprema. I kažem, u principu sam zadovoljan da se niko nije povrijedio i da možemo ići dalje. Bez obzira na umor i dosta jak tempo priprema, Hajduk je pokazao da nema opuštanja ni kada su prijateljske utakmice u pitanju. Slavili su, ali to ni najmanje nije pokvarilo slavlje Solinjana, jer Hajduk u tom gradu nije samo gost. Pa sigurno da neće 100 godina kluba, veliki razlog to da slaviti. Evo na kraju pobjeda je velike razlike, ali to je ipak Hajduk, ovaj domaći klub, tako da nije nam žao. Hvala im puno što su došli ovdje i što su ulipšali ovaj dan. Malo ćemo se opustiti, rođendan je kluba, sezona je završila, bila je duga i naporna, tako da imamo dovoljno razloga. Nakon odrađenog prvog dijela priprema u Splitu, nogometaši Hajduka jučer su otputovali u standardnu ljetnu bazu na Pohorju, gdje će finalizirati pripreme i odigrati još 4 prijateljske utakmice, a onda ih 11. srpnja očekuje prva službena ovosezonska utakmica. Protivnik je bijelima u prvom pretkolu Europa lige, malteška Gzira United. A što se tiče Maltežana, ja inače sam kao čovjek iz sporta i općenito kao čovjek koji ne podcjenjuje apsolutno nikoga. Hajduk je u ulozi favorita, priželjkuju se i nekakva pojačanja. Siniša Orešćanin nije htio precizirati kada su pozicije u pitanju, a najveći je posao po tom pitanju trenutno pred sportskim direktorom Sašom Bjelanovićem. A sada vas za kraj emisije vodimo na Barcelonin kamp. Teško je uopće nabrojati sva velika imena koja su svoje prve nogometne korake napravili u Barceloninoj nogometnoj školi. La Masia je između ostalih pod svjetla reflektora lansirala Lea Messija, Xavija, Iniestu, Piquea, Puyola, a i danas jednog od najtrofejnijih nogometnih trenera Pepa Guardiolu. Fokus Barcelonine škole nije samo na razvoju igračkih kvaliteta djece, nego i onih karakternih, a jedan od njih dobit će i priliku da bude gost Barcelone i trenira sa najvećim mladim nadama. Znamo da je svaki igrač poseban po svojim vještinama. Pokušavamo otkriti talent, naravno, ali isto tako pažnju posvećujemo i njihovom ponašanju i stavu u kampu.
Nogometne vještine su bitne, ali isto tako i stav prema treningu. Gledam odnos prema suigračima, trenerima, ali i poštovanje prema protivnicima. Djeca su u dobi od 7 do 17 godina, dok je ipak najveći postotak onih najmlađih među kojima se već nakon prvih par treninga može uočiti one koji odskaču od drugih, što talentom, što fokusom i zalaganjem na terenu. Vidi se već nakon 2-3 treninga razlika između dobrog, boljeg ili onih najboljih, tako da mislim da će španjolski treneri koji na svakom kampu biraju najbolje dijete, koje ima besplatan boravak u Barceloni, 5 dana treninga u La Masiji, mislim da će imati dosta težak odabir jer ima 7-8 jako dobrih dječaka koji kandidiraju za tu, ajmo reći, laskavu titulu najboljeg igrača kampa Solin. Nešto se može vidjeti, međutim da neko može sa sigurnošću reći da je to netko ko će igrati danas, sutra za Hajduk ili za hrvatsku reprezentaciju, dosta teško. Ovdje je prosjek djeca su od 2011. godišta, znači 8 do 12 godina je 80% djece. Znači pred njima je još 10 godina da se formiraju kao igrači i da usmjere svoje karijere. Puno još treninga pred ovim malim nogometašima i nogometašicama da bi jednoga dana eventualno netko od njih izrastao u neko od velikih nogometnih imena. Ali ono što je sigurno je to da im koncept Barcelonine škole koji fokus stavlja na najvažnije sportske vrijednosti kao što su timski duh, ljubav prema lopti i poštovanje prema protivniku daju putokaz u tom smjeru. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!